U pojedinačnoj raspravi dalje gospodin zastupnik Branko Vukšić. Izvolite. Poštovani predsjedniče, poštovani ministre, kolegice i kolege. Nepravde u hrvatskom društvu poticao je i među ostalima Hrvatski sabor, iznad kojega, tako su rekli svojevremeno, je samo Bog. Međutim, izgleda da je iznad Hrvatskoga sabora su bili interesi političke elite. Povlaštene mirovine su nemoralne. One su nezaslužena privilegija. Kao što reče prije gospodin Lesar, 1995. godine politička elita je htjela zbrinuti sebe zato što nije imala dovoljno. Netko je ovih dana rekao, ako je zakonski, onda je valjda i moralno. Nije točno. Mi znamo da postoje zakoni koji su važili i u vrijeme privatizacije i pretvorbe, koji su nemoralni. I ovaj zakon koji će se vjerojatno danas ukinuti, bio je nemoralan. Zašto bi itko u društvu koje zagovara jednakost i pravednost bio privilegiran? Bićemo pravedno društvo kada se u ovom domu neće više nitko usuditi braniti privilegije. U prijašnjim raspravama je bilo rečeno kako ćemo mi u Saboru biti iznad ili kako će predsjednik države biti moralna vertikala ako nas ili njega svedu na opće građansku mjeru. Iznad se može biti radom i znanjem, a moralna vertikala se ne postaje funkcijom, pa ni predsjedničkom, već poštenjem kojega u politici, i sami ste svjesni, ima jako malo. Privilegije su plaćali i plaćati će još godinama i desetljećima, jer su mnogi otišli u penziju, vrlo mladi, sa 40 godina, i najsiromašniji. Ovaj zakon je i pitanje morala. Ova tema nije demagoška tema, ova tema je pitanje pravde i nepravde. Zbrinimo prvo građane, to nam je obveza. I niti jedna povlastica se ne smije plaćati iz mirovinskog fonda, pa ni ostalih 12, preostalih 12 kategorija. Hvala lijepa.